I hello ljudi, dobrodošli u vlog sa noćnog skijanja. Kao što možete vidjeti, već sam skoro pa spremna. Tu je i Arija koja je morala da upadne u kadar. Stavljam fantomku, presmješno izgleda, ali napolju je bukvalno prehladno, tako da sam morala. Obukla sam jaknu, stavila kacigu i krenula. Evo nas na žičari i idemo na jedinu osvjetljenu stazu noću, mada bilo i oni koji su išli na neosvjetljene staze, samo ne znam kako su smeli. Tu smo moja drugarica Sara i ja i naravno Arija, bez koje nismo mogli nigde da idemo. Ovdje vam snimam atmosferu sa žičara da vidite koliko je zapravo jezivo, ali na kameri to deluje svetlije. Tako da je bukvalno bilo baš jezivo. A ovdje možete vidjeti mene kako skijam. Inače, kada smo završile skijanje, Arija nam je provalila mozak da odemo da kupi grickalice i slatkiše koje je htjela. To možete ovdje vidjeti. A ja se nadam da vam se ovaj vlog svidio. Vidimo se, ćao!